Sisačko-moslavačka županija u suradnji s Vladom Republike Hrvatske obnavlja zgradu stare strukovne škole u Sisku koja se nalazi kraj Starog mosta i ovu zgradu prenamjenjujemo u učenički dom. Učenički dom će primiti između 50 i 60 učenika. Radovi su u samoj završnoj fazi. Ovdje zaista radimo jedan nadstandard s obzirom da svaka soba ima svoje kupatilo. Ovdje ćemo imati osim soba za učenike i kuhinju i blagovaonicu i knjižnicu i sobu za odgajatelje. U podrumu ćemo imati i kotlovnicu i naravno praonicu rublja. Vrijednost ovog projekta je oko 1,6 milijuna eura. Na ovoj mikrolokaciji, u ovoj istoj ulici, obnavljamo zgradu bivše domobranske vojarne, dakle ovo je Lađarska ulica. Vrijednost tog projekta je oko 21 milijun eura, a tamo uspostavljamo regionalni centar kompetentnosti tehničke škole Sisak za elektrotehniku i računalstvo. U okviru regionalnog centra kompetentnosti nabavili smo najmoderniju opremu koja je trenutno postoji u Hrvatskoj, najmodernije CNC strojeve, autoklav, video studio, audio studio, sve što je potrebno kako bi naši učenici dobili najbolje moguće obrazovanje iz područja elektrotehnike i računalstva. Također u ovoj ulici niže zgrade vojarne obnavljamo staru zgradu strukovne škole, odnosno radionice strukovne škole. U tu zgradu također obnavljamo obrazovne svrhe, u toj zgradi ćemo obrazovati športaše, pa ćemo tako imati i dvorane za treninge, i teretanu, i unutarnji bazen s otporom. Ono što je naš cilj kad je u pitanju ovaj učenički dom i kada su u pitanju zgrade obrazovne institucije na području Sisačko-moslavačke županije, naš je cilj da se doista sve i pripreme i obnove kako bi mogli jasno učenici iz ovdje na području županije biti već u novoj školskoj godini spremni za njihov rad i za otvaranje. Što se tiče same gimnazije Sisak, ona će biti spremna do 9. mjeseca, do početka nove školske godine, ako se ne dogode neke nepredviđene okolnosti, a vjerujemo i nadamo se da se neće dogoditi. Što se tiče građevinskog dijela, ona bi trebala biti spremna i učenici bi trebali u novoj školskoj godini pohađati nastavu u svom matičnom objektu. Vrijednost radova na gimnaziji je oko 2,5 milijuna eura, a uz radove koji se odnose na obnovu također dodajemo novu vrijednost, a to je uređenje potkrovlja koje do sada nije bilo uređeno. Vrijednost tih radova je oko milijun eura i to je donacija PBZ-a. Na taj način ćemo osigurati učenicima da pohađaju nastavu u jednoj smjeni, a u potkrovlju ćemo osigurati prostor za nastavno i nenastavno osoblje. Iz Europskog fonda solidarnosti Republici Hrvatskoj za obnovu, prije svega konstrukcijsku obnovu, ali za brojne intermetne zahvate na području petrinjskog potresa odobreno je 319 milijuna eura. S današnjim danom mi smo na 99% iskorištenosti tog fonda. Dakle, danas smo, kad je u pitanju petrinjski potres iz Fonda solidarnosti, podnijeli zahtjeve za isplatu 316 milijuna eura, što znači da već danas ili sutra u cijelosti će biti fakturirani ili podneseni zahtjevi za nadoknadom sredstava. Što znači da smo evo, mjesec i 20 dana prije roka, a rok je 30. lipnja, praktično smo sva sredstva predviđena za obnovu, konstrukcijsku obnovu ili za intermetne radove na području petrinjskog potresa potrošili, iskoristili, bolje rečeno, sva sredstva.